Камо год погледам, тамо си. На обали, у срцу. Ти си, Исусе, на валовима Радио Марије. Sedamnaest je sati. Kulturni uskličnik. Hvala Isuse Marija, poštovani slušatelji, dobrodošli u Kulturni uskličnik. Prvi ovogodišnji, neka nas obogati, bude ljekovit za dobru i plodonosnu, zdravu i slatku novu godinu. Neka bude kao kombinirani prašak Julijane Matanović, poznate hrvatske književnice i znanstvenice, koju ugošćujemo u rubrici Knjige na dar, što znači da ćemo njezinu posljednu knjigu, upravo spomenutu, i još nekoliko drugih naslova umjetničke organizacije Lađe od vode, darovati vama, dragi slušatelji, tako da budite s nama do kraja i budite spremni na 01-232-7777. Naše teme su i Dubrovnik na Peristilu, Smiljana Rendić, Zlatno pero hrvatskog novinarstva, Noć muzeja, a spreman je novi jezični savjet doktorice znanosti Marije Znike. No za početak, povijesni kalendar. Vi slušate Kulturni uskršnik. Radio Marije. U povijesnom kalendaru i ovoga puta pozdravljamo doktoricu povijesnih znanosti Agnezu Sabo. Profesorice, dobrodošli. Hvala lijepo, lijepo pozdravljam ja vas i sve naše cijenjene slušateljice i slušatelje. Zanima nas naravno koji ste najvažnije povijesne i kulturne događaje odabrali za mjesec siječanj za naše slušatelje? Ima ih mnogo. To su primjerice Svjetski dan mira, koji smo ove godine slavili na novu godinu 1. siječnja, koji je godine 1968. Sveti Papa Pavao VI. Uveo. Znamo također 13. siječnja 1992. Sveti Papa Ivan Pavao II. Priznao je Hrvatsku, a njegov su primjer slijedili odmah i drugi i druge države. Spomenula bi i hrvatske preporoditelje i književnike, kao što su grof Janko Drašković, Ljudevit Vukotinović, također i prvi bosanski nadbiskup Josip Štader, koji se smatra preporoditeljem Bosne i Hercegovine, i mnogi drugi. Osobito znamenito mjesto pripada i hrvatskom pjesniku i književniku Ivanu Gunduliću. Profesorice Sabo, spomenuli ste neke kasnije preporoditelje i književnike kao što su grof Janko Drašković, Ljudevit Vukotinović, nadbiskup Josip Štadar i drugi, no zadržamo se na grofu Draškoviću. Na koji način je on nezaobilazna persona u društvu velikana i to s onim naglaskom promotora hrvatskog jezika i kulture? Grof Janko Drašković slavni je hrvatski političar, ali i utemeljitelj Matice Hrvatske, koja je promovirala hrvatski jezik, književnost i kulturu. Rođen je u Zagrebu, a umro je na liječenju u Radgoni 14. siječnja 1856. godine. Cilj je Matice bio da jezik naš temeljito naučimo, da marljivo domaće i strane pise čitajući, korisnima se naucima ukrasimo i korisne knjige drugih izobraženih naroda ili u naš jezik prevedemo ili da sami takove napišemo. Istaknemo profesorice i znamenitog hrvatskog baroknog pjesnika i književnika Ivana Gundulića. Njegova himna Slobode poznata nam je. Ovaj velikan rođen je upravo u siječnju, pa podsjetite nas na blago njegovog opusa i djelovanja. Ivan Gundulić rođen je u Dubrovniku 8. siječnja 1589. u istome gradu i umire, ostaviše nam sjajna književna djela, ali i primjere krijeposnog obiteljskog života. Ne možemo ovdje opisivati njegove zasluge u gradskoj upravi, niti sva znamenita književna i pjesnička djela.
Ipak, spomenimo njegovo znamenito djelo, pjesni Pokorni kralja Davida, te uskoro godine 1622. tiskane u Veneciji knjigu Suze sina razmetnoga, koje svjedoče i o njegovom osobnom obraćenju. Doktorice Sabo, spomenuli ste i Gundulićevu, dakako, himnu slobodi. Mnogo toga podcrtava oba himna, pa recite nam nešto i o tome. Među znamenitim Gundulićevim djelima stoji i njegova pastoralna drama Dubravka, koja se prikazivala u Dubrovniku od godine 1628. Radnja drame govori o svetkovini slobode koja se slavi u Dubravi svake godine. U daljnji rasplet ove doista umjetničke drame ovdje ne možemo ulaziti, ali recimo da je po svojim alegorijama Dubravka i hvalospjev najboljoj od svih mogućih država u kojoj trebaju vladati božanska načela. Isto tako, Dubravka je i Gundulićev odgovor na nekoje aktuelne društvene probleme, prije svega aluzija na neprilične ženitbe, zatim mito i korupcija koje također ima u gradu. Ističen, Gundulićeva pastoralna drama završava riječima koje danas nazivamo himnom slobodi, koje mnogi poznajemo. Ona glasi: o lijepa, o draga, o slatka slobodo, dar u kome sva blaga višni nam Bog je do. Sva srebra, sva zlata, svi ljudski životi ne mogu biti plata tvoj čistoj ljepoti. Poruke, nadam se, razumijemo, a vrijede one i za danas. Upravo tako, i zato hvala vam što ste nam rasvijetlili ponovno i te poruke i ove važne velikane iz naše bogate hrvatske povijesti. Hvala vama i lijep pozdrav vama i svim našim slušateljicama i slušateljima. S nama, dragi slušatelji, u povijesnom kalendaru bila je doktorica znanosti Agneza Sabo. Uskoro slijedi infodio kulturnog uskrsnika. U Prokulturi, kući jezika i kulture Peristil u Splitu, u sklopu programa Dubrovnik na Peristilu 16. siječnja otvorena izložba Ivana Jovanović-Trostman Putevima mira. Jovanović-Trostman ističe slojevito i simboličko prožimanje dva slična pejzaža, splitski i dubrovački. Ovo je način da u jednom kratkom periodu prikažem svoje rade unazad neke dvije godine, koje se odnose i na lik gospodina i na pejzaže i cvijeće i sve one motive koje radim već duže vrijeme. Prigoda je i ovaj, na ovaj način da se jedan krajolik dubrovačkog primorja i dubrovačkog kraja predstavi u splitskom okruženju i na taj način poveže dva podneblja koja su u stvari vrlo slična, ako ne ista, u nekom pristupu starim stazicama, šumi, putecima prema moru, koje mi u ovim modernim vremenima često zaboravimo, preskočimo ili izgradimo nešto na tom mjestu. Tako da evo, ovo je način da se sačuva taj mir u duši kroz neku šetnicu pejzaža, meditacije, razmišljanje o Bogu, o onome zašto živimo, kako živimo i o čemu razmišljamo. Koliko je slika, koliki su
Pa je tu je negdje oko 30 slika različitih formata, najveće viših formata, oko 80x80 i više. Nansi Ivanišević, autorica projekta Dubrovnik na peristilu i predsjednica Prokulture, pojašnjava motive ovoga projekta. Povod nam je bio s jedne strane i obilježavanje tog dana, tog važnog dana, 31 godinu od međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, spomen na ulogu Dubrovnika u tim teškim vremenima, prikazivanje umjetnosti dijelom inspirirane i tim vremenom, a s druge strane prikazivanje života u gradu Dubrovniku, prikazivanje onog dnevnog života, rada s mladima, rada sa, s ljudima koji imaju neke druge vidove potreba, znači uopće kako grad Dubrovnik se odnosi prema svojim građanima. Ovom je prigodom održana i promocija zbirke pjesama Mihe Katičića Mir u duši. Autor je za Kulturni uskličnik otkrio izvore stihova Nekad i danas i u čemu ili kome se krije njegova sreća. A što bi vi pričani rekli, puno lijepih stvari se poklopilo. Naravno, povod je priznanje Republike Hrvatske i posebne se emocije rađaju ovih dana. Ja sam pisao pjesme i prije Domovinskog rata, ali najintenzivnije baš u Domovinskom ratu, jer su tad i emocije najjače i tad je nastalo puno tih pjesama. Nastavio sam pisati i poslije, a evo, Bogu hvala, mogu reći, zadnju godinu dana pišem više nego ikad i uglavnom su teme vezane za vjeru, za Boga i jako sam sretan zbog toga. Duhovnost i mir u duši, jer to je jedino bogatstvo, sve drugo je manje bitno, da ne kažem potpuno nebitno. Ne volim govoriti svoje stihove, ali možda je poruka jedne pjesme, prepričat ću jer baš ne volim govoriti svoje stihove, ali uglavnom da je čovjek poput jelke božićne, bez grane, loman, ali u biti da ima tu sreću da su mu djeca, a moja djeca upravo ulaze tu, umjesto ukrasa i prijatelji na dar. Ja posvećujem ovu promociju moje djeci i prijateljima i grlim ih pjesma. Pamtite li ove zvuke iznad dvora, iznad luke, dok se bijele krila galeba? Prijatelji stari, gdje ste? Kao zraka mladost mine, da li to plaću mandoline iznad grada koji spava? Prijatelji stari, gdje ste? Kamo nas to život nosi? Vjetar je u mojoj kosi, na tren stao, vi se vraćate. Tko zna gdje su dani ti, kad smo djeca bili mi? Svi se mogu voljeti, ne možemo mi, ne možemo mi. Tko zna gdje su dani ti, kad smo sretni bili mi? Nije lako kad si sam, ja to. Uskličnik na Kulturni mjesečnik. Ostajemo u Splitu. Naša Zdravka Andrijašević popratila je i predstavljanje knjige Smiljana Rendić, Zlatno pero hrvatskog novinarstva, autorice doktorice znanosti Silvane Burilović-Crnov. Prve knjige objavljene u novopokrenutoj biblioteci Znameniti katolički novinari, koji zajednički projekt Glase koncila i Društva hrvatskih katoličkih novinara. Knjigu su 12. siječnja predstavili glavni urednik Glase koncila Branimir Stanić, tajnica Hrvatskog društva katoličkih novinara Marija Belošević, profesor doktor znanosti don Mladen Parlov i književnica Zdenka Čorkalo. Autorica Burilović-Crnov u razgovoru za Radio Mariju istaknula je kako se susrela s djelom Smiljane Rendić i zašto je odlučila istražiti i ponovno istaknuti njezinu nepravedno zaboravljenu važnost. Uskličnik na Kulturni mjesečnik.
Počela sam se sa Smiljanom baviti u listopadu 2011. tražeći temu za licencijat i za doktorat. I to je nastajalo. Nakon toga, dakle, odlučila sam, budući da je doktorat pisan znanstvenim aparatom i širok je, puno stranica, i nije samo o njoj, nego u biti tema Drugi Vatikanski koncil, laici, Smiljana Renić je zaslužila zbilja iz onoga svega što ja znam, što sam prikupila o njoj tijekom svih ovih godina, da bude jedna knjiga koja će biti prilagođena široj publici. I iz toga je na poticaj prijateljica i obitelji, tako sam dobila poticaj da napravim knjigu, i nakon doktorata u biti izašla ova knjiga, u njoj su donesene novosti, jer kad je izašao doktorat, onda su mi se počeli javljati ljudi koji su znali Smiljanu Rendić, s njome kontaktirali, a ja nisam to znala. I tako da je knjiga obogaćena i tim spoznajama, a usto i bibliografske jedinice koje sam otkrila u međuvremenu Smiljani Rendić, a nigdje nisu objavljene. Donijela sam jednu cjelovita, ovo je do sad najcjelovitija bibliografija Smiljane Rendić. Jedno nje geslo u biti kojim se Smiljana Rendić vodila, to je treba znati 1000 stvari da bi se jedna mogla javno reći. To je nešto što bi se zasigurno trebali voditi novinari današnjega doba, dakle puno toga istražiti da bi se moglo o jednoj stvari napisati, da te informacije budu točne. To je što se tiče novinarstva. Ona nam je isto tako svjedok kako imati uho za čovjeka, za onoga na rubu. Ona je pisala fantastične priče, dakle o onima na rubu, o bolesnima, ostavljenima, rastavljenima, onima koji su napravili pobačaj, o smetlaru, o čistačici. Dakle, slušala je njihove priče i znala je te priče ispričati tako da unese svjetlo evanđelja u njihove živote, u živote njihovih obitelji, da nitko ne bude, ne osjeti se prozvan, da bude uvažen. Čuli smo da je ovo tek početak priče o Smiljani Rendić. Pa ja se nadam, zbog toga što puno toga je tijekom ovih godina, dakle sad već više od 11 godina od kada se bavim sa Smiljanom Rendić, ovdje je sabrano ono što sam smatrala da je sada najvažnije nekako da iziđe. Ja se nadam da ću nastaviti dalje, da će mi Bog dat da nastavim dalje istražujući, učeći od nje i na koncu pišući o njoj i njezinome djelu, ali ne samo ja, nego i novi znanstvenici, da će se zainteresirati s njezinim djelom, pa i novinari, i više o njoj iznijeti na vidjelo, jer to je naša dužnost. Ona je zadužila hrvatsko društvo i crkvu sa svojim djelom da to izlazi vani. Ali naglasak je da ona katolički novinar. Ona je katolički novinar, tako je. Ona je 30 godina pisala za Glas koncila, pisala je i za druge katoličke medije, naravno i za svjetovne, ali je najduže u biti i po tome je najprepoznatljivija, što je pisala u Glasu koncila, dakle 3 desetljeća, i ona je bila, možemo kazati, sve tamo, dakle, i bila je i u uredništvu, bila je i novinarka, izražavala se različitim novinarskim žanrovima. Ona je htjela kroz te priče, govoreći o Bogu, o crkvi, o vjeri, dakle poslati tu poruku vjere. To je njezina ona primarna nekako zadaća bila, i uspjela je u tome, a o tome svjedoči i ova knjiga. Kulturni uskličnik. Poštovani slušatelji, i za kraj infodjela kulturnog uskličnika predlažemo odlazak u muzeje. Pred nama je Noć muzeja, manifestacija koja je započela 2005. godine s nekolicinom zagrebačkih muzeja, koja je tijekom proteklih godina prerasla u najznačajniju manifestaciju hrvatskih muzeja. S nama je u ime organizatora, to je Hrvatsko muzejsko društvo, predsjednica ovoga društva, gospođa magistrica znanosti Vlasta Krklec. Dobar dan, dobrodošao u Kulturni uskličnik. Hvala vama, eto, i svim našim slušateljima. Pred nama je 18. noć muzeja, vjerujem da je sve spremno, u ovim trenucima se i otvara, muzeji otvaraju svoja vrata, pa recite nam nešto o ovogodišnjoj temi Noć muzeja. Pa eto, kao što ste rekli, 18. po redu noć muzeja. Eto, punoljetna, možemo reći, naša dugogodišnja manifestacija, koja je u stvari jedna od najvažnijih, rekla bih, kulturnih događanja
u Republici Hrvatskoj s obzirom i na broj posjećenosti, ali i na veliki interes publike. Ove godine tema je Muzeji su važni. Odlučili smo se upravo za tu temu zbog naglaska na naše kulturne institucije, prvenstveno muzeje, galerije i druge baštinske institucije koje njeguju eto našu baštinu, našu kulturu, i pogotovo unazad ove tri godine koje su nas na neki način pokorile, kako u onom fizičkom, tako možemo reći u jednom psihičkom smislu, od pandemije COVID-19 pa sve do ovih razornih potresa koji su nažalost eto i zatvorili vrata naših najvećih zagrebačkih muzeja. Da, sjećamo se, Noć muzeja je prošle godine bila održana između stvarnoga i digitalnoga, sada nekako vjerujemo ipak u punoj snazi, pa što očekujete i kakav je odaziv muzeja? Vjerujemo da će i odaziv publike biti velik, tu su i mnoge pogodnosti, pa recite nam nešto i o tome. Eto, očekujemo oko 250 sudionika i 100-tinjak naših gradova i općina širom Lijepe naše, od Dubrovnika do Istre, Zagorja, Međimurja do Slavonije, naravno Zagreb i okolica, Istra, dakle cijela naša Hrvatska je prošarana prekrasnim, rekla bi, programima koji će se odvijati, znači u tih nekoliko sati našeg večernjeg programa, od 18 sati pa do 1 sat iza ponoći, i tu je zaista niz različitih aktivnosti, od izuzetno zanimljivih izložbi, performansa, glazbenih brojeva, radionica, igraonica za djecu, okruglih stolova, eto, projekcije filmova, za sve naše obitelji koje žele u toj noći posjetiti jedan ili više naših muzeja koje će imati mogućnosti, eto, uz jednu dobru igru i zabavu naučiti nešto više. Pozivamo dakle i obitelji, onda više o programu svakako može se naći na stranicama Noć muzeja, dakle od 18 sati do 1 u noći. Recite nam, evo, mnogo je nekako i hitova, kako se to kaže, i tijekom prošle Noći muzeja bilo, sjetimo se Vinodolski zakon i tako dalje, pa vjerujem da možda i od ove očekujete onako da će nešto posebno iskočiti. Možemo se uistinu dičiti, pa evo u kontekstu odgovora na ovo pitanje možete i to istaknuti. Evo, nagrada Živa za Virovitički muzej, zar ne, jedan najbolji u Europi. Pa evo, koliko smo ponosni i kako blago se krije u našim muzejima. Pa upravo, evo, dakle, sudjeluju sve naše regije u Hrvatskoj. Svaka regija ima zaista, rekla bi, jedan od muzeja perjanica koje nosi ili međunarodne ili inozemne, tuzemne nagrade. To su naši jaki aduti od i muzeja Međimurja Čakovca, koji ima zaista sada novi prekrasan postav, muzeja eto gradskog u Virovitici. Eto, ako niste bili, posjetite i novi postav muzeja Cetinske krajine u Sinju, isto tako i muzej Sinjske alke koji je tu blizu, muzej Triljskog kraja, dakle unutar tog jednog prstena možete u jednoj noći posjetiti nekoliko muzeja. Eto, u Zadru prekrasna nova obnovljena Kneževa i Providurova palača. Posjetite pogotovo male sredine, eto, naše otoke koji zaista su pripremili zaista, rekla bi, kulturne događaje godine, i svako mjesto, svaka općina je istakla, rekla bi, svoje najjače adute u onom kulturnom smislu. Upravo tako, i nam sada u nastavku slijedi jedna priča, istaknut ćemo školski muzej jer oni također nastupaju s nekim novitetima ove godine. Zapravo hrabri su se mnogi izdigli, mnogo entuzijazma i sredstava je potrebno nakon oštećenja uzrokovano potresom, pa recite nam kako je sada situacija? Pa eto, upravo muzeji koji nisu u mogućnosti otvoriti svoja vrata zbog ovih tehničkih razloga, isto tako narušene statike i slično, ali će biti prisutni u našoj digitalnoj knjižici na digitalnoj platformi not-muzea.hr, gdje svaki posjetitelj može uživati u virtualnim sadržajima koji su oni pripremili, ili eto, Hrvatski školski muzej koji će otvoriti svoj novi privremeni
postav, eto, svečano otvorenje planiramo u 18 sati sada u Etnografskom muzeju i onda ćemo eto šetati i našom gornjogradskom jezgrom, mogu ljudi prošetati do muzeja Grada Zagreba, Klovićevih dvora, dole do muzeja suvremene umjetnosti, dakle, eto, tu je muzej čokolade ako netko nije bio. Dakle, zaista ima... Lijepa ruta, odmah ste nam dali prijedlog. Hvala vam, gospođo Krklec, evo noć samo što nije počela u 18 sati. Evo, pozovemo još jedan puta sve naše slušatelje, dakle od 18 do 1. Pohitimo muzeje. Hrvatsko muzejsko društvo poziva eto na ovogodišnju 18. noć muzeja. Eto, dođite, podržite nas. Hvala vam lijepo na uključenje u Kulturni uskličnik. Hvala i vama. Poštovani slušatelji, bila je ovo Vlasta Krklec, predsjednica Hrvatskog muzejskog društva. U nastavku slijedi prilog o Hrvatskom školskom muzeju u Noć muzeja. Ovaj muzej otvara svoj novi izložbeno-radionički prostor Školica u Hebrangovoj ulici 5 u Zagrebu. Kulturno i aktualno. Više o projektu pitali smo profesoricu Marijanu Bračić, voditeljicu marketinga Hrvatskog školskog muzeja. Hrvatski školski muzej, nažalost, već je više od 2 godine zatvoren za posjetitelje jer je naša zgrada Hrvatskog učiteljskog doma stradala u potresima u 20. godini. No evo, dolazimo s jednom velikom i lijepom vješću, a to je da otvaramo naš novi izložbeno-radionički prostor, našu galeriju Školica za 5, koja će se nalaziti u samom centru grada u Hebrangovoj 5. Javnosti ćemo predstaviti izložbu Moje dječje dragocjenosti, donacije Hrvatskom školskom muzeju. Možda je ovo prilika da Hrvatski školski muzej pozove sve naše sugrađane da malo pogledaju u svojim ladicama, podrumima, tavanima i pronađu možda neke vrijedne stvari koje bi školski muzej sačuvao. Isto tako, uskoro kreće akcija My Precious Moments, gdje pozivamo srednjoškolce, a naravno i sve druge, da nam snime svoja iskustva vezana u svoje školovanje u obliku jednog kratkog videa koji u trajanju od 2 minute i pošalju na naše muzejske mailove, a video filmi će bi predstavili našim mrežnim stranicama i društvenim mrežama školskog muzeja. Dakle, najveća vijest, velika vijest, Hrvatski školski muzej otvara svoj novi prostor u Hebrangovoj 5, Školicu za 5. Svi su dobrodošli. Vi slušate Kulturni uskličnik. Hrvatski školski muzej ili neki drugi, neka bude odabir za ovu noć. Noć muzeja koja je pred nama, otvara se u 18 sati, traje do 1 u noći. Dakle, imate vremena, mi trajemo do 18 sati i vjerujem plus još koju minutu, s obzirom da ćemo sada popiti kavu sa poznatom književnicom i znanstvenicom. Stoga popite vi s nama kavu i usvojite divne naslove koje smo pripremili za vas. Knjiga na dar. U rubrici Knjiga na dar srdečno pozdravljamo našu Zrinku Martinić. Zrinka, dobrodošli. Pozdrav tebi, Ivka, i svim našim slušateljima. A našu današnju gošću ne treba posebno predstavljati, vjerojatno nema školarca, kamoli studenta koji nije pročitao bar jednu njezinu knjigu, jedna od najčitanijih književnica. Što kažu statistike o vašoj knjižnici, Zrinka? Pa eto, u knjižnici imam 3 meni posebno drage i najvažnije knjige naše spisateljice. Zašto sam vam lagala? Bilješka o pisuce, Tko se boji lika još? To su knjige koje čita učiteljska populacija, a za one mlađe imam Vezanje tenisica s jednom nepoznanicom, koje smo proučavali vezano za kviz Čitanjem do zvijezda. Odlično, evo, a ja ću iz kućne knjižnice izdvojiti U početku i na kraju bijaše kava, a i ova Bachova kantata u podlozi koju slušamo o kavi vraća nas, Zrenka, u 2019. Kada je u studiju s nama, kada je u studiju s nama bila, baš kao što i sada, višestruko nagrađivana književnica, teoretičarka književnosti, sveučilišna profesorica u mirovini i doktorica znanosti.
Julijana Matanović. Dobrodošli Julijana. Hvala i hvala na tako lijepom predstavljanju. Evo sada nam je nekako sve jasno, a možda evo tada nismo ni slutili, prošli puta evo spominjemo tu 2019. kad ste bili naša gošća, susreli smo se tada prije pandemije, prije potresa i svega što nam je promijenilo života i iako evo glavni povod tada nije bila knjiga, u početku i na kraju bijaše kava, sjećam se Zrinka, vjerujem i vi, najviše se nekako zakotrljao razgovor upravo o tome naslovu. Je. Da, kao da ste znali, profesorice, kako evo, nekako to pisci nadahnuti dobrim naslučuju. Dajte nam to malo otkrite. Mi smo sad to baš doživjeli nekako u ovoj emisiji, na ovom primjeru. I što se tada promijenilo u vašem životu? Mislite, naslutila sam da nećemo moći piti kavu. Tako je. Da, u tom mom predgovoru, u razlogu zbog kojim sam pisala tu knjigu, naime, oni koji su čitali znaju, da sam ja osjećala silnu nelagodu zbog jedne rečenice koju je divni profesor Josip Bratulić meni izgovorio na hodniku Filozofskog fakulteta kad sam u jednom trenutku rekla da nemam vremena za kavu. On me pozvao, a on je bio i jest ono, jedan od meni važnijih ljudi u mom odrastanju, u mom sazrijevanju. Mi koji smo došli iz provincije imamo još uvijek taj osjećaj veličine, velikih autoriteta i ja bih voljela ga vidjeti na hodniku, ali ako mi nisu dobri dani i ne bih voljela, ali bi mislila pitat će me nešto, ja neću zadovoljiti njegove očekivanje. Jer sam uvijek kad bi vidjela i Žmegača i Flakera i profesora Bratulića uvijek imala osjećaj da iza njih idu one knjige, da sam ih upoznala prvo kroz knjige. Jer da on je rekao tu rečenicu da svijet ne ide k dobrim stvarima ako smo dragu osobu odbili da s njom popijemo kavu i to je doista bilo tako loše neko moje osjećanje. Ja sam noćima gotovo sanjala tu rečenicu i to je bio razlog zašto sam napisala tu knjigu. Naravno, tada nisam mislila da može uopće, niko od nas nije mislila, može doći vrijeme da nećeš moći tehnički popiti, da ćeš čeznut za nekim da popiš kavu i onda misliš popila bi 10 sad samo da smijem izaći van. I meni je kava, kao što svi znaju, to je bilo samo zamjenski termin za nešto što je pripovijedanje, što je pričanje, što je iskreno, što je potreba da se družimo, da kažemo kako su vam roditelji, kako su djeca, jeste li bolesti, jeste li ozdravili, toga više nema. I mene taj prazan govor, kako starim sve me više taj prazan govor smeta. Smeta me kad mi neko pita kako si, a već je otišao 10 metara od mene. Smeta mi kad mi kaže, joj nismo se dugo vidjeli, još uvijek imaš onaj isti broj mobitela, nazvat ću te, odićemo na kavu. A u tome trenutku zna da se to uopće neće dogoditi. I onda kad sam u vrijeme pandemije napisala jedan tekst, kad se otvorilo ono, ona mogućnost da popijemo kavu, da kupimo pa da hodamo, da nikoga ne vidimo, ako neko ide u susret da se maknemo na drugu stranu ulice, ali da ipak možemo piti kavu, ja sam pisala, to nije ta kava. Meni coffee to go nije moja kava mog djetinjstva, moje bake, moje Bosne, to nije to. E onda su znali ljudi reagirati jer ljudi ne prepoznaju kao nije problem najveći pandemije i potresa kava. Nije, naravno da nije kava, nego mi možemo nas dvije otići na kavu, ja kažem ajmo na kavu i kavi kažete idemo i pritome naručite čaj. Ja neću reći ustati od vas i reći mi smo došli na kavu, mi smo došli na razgovor. A kako sam podnijela vrijeme pandemije, kao i svi drugi, teško, u prvo vrijeme jako uplašeno, a onda kako je vrijeme odmicalo, ti moji heroji kao i s mnogima postali su sve manje heroji i bilo je teško, ali baš da nas potrefe takve dvije stvari u isto vrijeme, jednostavno čovjek ne može vjerovati. Da, i nekako evo plod tog vremena o kojemu govorite, evo proročki ste ga nekako i najavili, možemo reći u toj emisiji u programu Radio Marije. Plod je i knjiga koju zapravo danas predstavljamo u eteru Radio Marije, Kombinirani prašak, evo medicinskog naslova i podnaslova Zapisi širokog spektra. Nekako zaista povuče ovo post pandemijsko vrijeme, jer svi kao da trebamo još uvijek taj neki lijek, tu ljubav, taj zagrljaj, kao da smo se otuđili jedni od drugih, još se ne možemo vratiti ta bliskost. Da, ja njima sam, ako to primjećujete, evo i nekako, evo kako je nestašica s lijekovima, možemo to ispomenuti, ova knjiga je odmah rasprodana u 3 tjedna. Da, ona je rasprodana. Evo malo nam i sam naslov zapravo, Kombinirani prašak, mlađi možda ne znaju zapravo. Da, je, mene reći. Neki dan iznenadilo, pričala sam s jednom liječnicom koja je bliska mojih godina. I ona je rekla, odrasali smo gotovo, ona sam u većem gradu, ali u istom prostoru,
I ona je rekla da ona nikad u svom djetinjstvu, u svojoj mladosti nije čula za kombinirani prašak, što je mene dosta iznenadilo, znači da se treba pojašnjavati ne samo mlađima, nego čak i mojoj generaciji. Naime, taj kombinirani prašak je nastavak negdje moje ljute godine. Ja mislim da sam bila 2019. da smo možda spomenuli moju knjigu, jer je ta knjiga se pojavila godinu dana nakon mog povratka iz Osijeka, u mojem pokušaj da ponovo pripadam gradu gdje se još uvijek najbolje osjećam. I tad sam ja u Osijeku, kad sam bila, počela pisati na Facebooku. Mislim, imala sam 58 godina kad sam napisala prvi tekst. I tu sam knjigu podnaslovila Zapisi internetske novakinje. I naslovila Ljuta godina, jer je to bila teška godina. Dakle, plakala sam kao ljuta godina. Mi znamo u našoj tradiciji govorno što je plakati kao ljuta godina. I mislila sam da sam tom knjigom, tim tekstom i tom godinom stavila točku na taj nekakav tužan dio i to je moje biografije. A onda se ta moja ljuta godina prelila na ljute godine svih nas. Ovaj kombinirani prašak je negdje nastavak na ovoj tehničkoj razini, nastavak ljute godine je rezultat objavljivanja isto na Facebooku, na mojoj službenoj stranici. A s druge strane je nastavak možda moje knjige I tko se boji lika još, jer ja imam jednu ili dobru ili lošu karakteristiku same sebe, tako gledam. To je da ne mogu prešutjeti neke stvari, a u isto vrijeme ne želim govoriti tvrdim i jakim rečenicama i jakim riječima. Mi svi možemo nanijeti bol drugima riječima. Ja mislim da niko u našem prostoru, nigdje na svijetu, u stvari nije toliko talentiran da bi mogao vrijeđati druge i da bi bio u situaciji da netko plače zbog njega. A u isto vrijeme moram odgovoriti na nešto, a bilo je takve situacije, složit ćete se sa mnom, posljednje dvije godine brojne su bile, gdje se negdje suspendiralo pravo na zdravi razum. I sad s jedne strane hoćeš odgovoriti, a onda kako to učiniti da ipak ne vrijeđaš, svi možemo vrijeđati. I negdje ja uvijek se sklonim iza priče, kao što sam se u Tko se boji lika još sklanjala iza junaka hrvatske književnosti pa onda komentirala Zbilju, tako sam se ovdje sklanjala iza vlastite biografije, pa onda taj kombinirani prašak je u stvari lijek, stariji se zasigurno sjećaju, taj lijek još postoji ako prijeđemo granicu sad u koju moramo jako tvrdo prolaziti prema Bosni. Na primjer, u Bosni možete još u Orašju nabaviti kombinirani prašak. Moja pokojna baka, ona je imala kombinirani prašak u lijevom džepu, cicane kecelje bi imala kradačački duhan, a u desnom imala kombinirani prašak koji nju je liječio sve. I kostobolju, i grlobolju, tako sam ja i podijela poglavlja svoje knjige. U jednom trenutku mi je, kad sam slušala presicu našeg poštovanog premijera, on je dao naputke kako se moramo ponašati u vrijeme pandemije i covida. Onda su rekli, moramo otvarati i zračiti prostorije. Kod mene su u kući u maloj provinciji, pater Fridlo će to znati koja je to provincija, zračila kuća dva put dnevno. Ujutro kad bi se ustalo, sve bi bilo jako hladno, teta bi napravila propuh, poslije podne, poslije ručka se opet pravio propuh. Ja nisam smjela ući u kuću ako nisam izula cipele, kao što su nam preporučali isto u ovoj pandemiji, i ako nisam oprala ruke ne u kući, nego izvan kuće, da bi u kuću ušla čistih ruku. Dakle, kada je počelo vrijeme gripa i viroza, uvijek sam morala imati ne običnu, nego platenu maramicu. Nisam smjela nikom se unositi u lice, to je bila stvar nekog odgoja. I kad sam ja slušala stručnjake i glavne ljude koji brinu o nama i o našem zdravlju, da govore ono što je moja teta govorila, kao pod normalno, i morala sam jesti kiseli kupus i C vitamin, kad ti ispucaju u usta onako grožđanu mast, dobiješ samo jednu u toku godine i to onu u plastičnoj onoj roza kutici, pa ako je izgubiš, i onda one jake zime i onda ti u usta budu onako ispucali, dođeš kući i moraš jesti kiseli kupus jer je to zdravo. Ja sam rekla, treba još samo reći, kao što je moja pokojna baba rekla, treba vam kombinirani prašak, možda bi to izliječilo. A u isto vrijeme kombinirani prašak je bio za sve boljetice, tako da ja mislim da ovi moji tekstovi, daj Bože da mogu jednu boljeticu nekog izliječiti.
I bio je strašno velik odaziv zapravo, vaši tekstovi su iznimno čitani, to je bio boom zapravo na Facebooku, nisu očekivali Julijanu Matanović na Facebooku. To je za vas isto bio jedan snažan onako iskorak, vjerujem ljekovic i za vas. Evo, tako, ja sam se jako iznenadila, ja nisam znala uopće kako funkcionira Facebook, znala sam da postoji to nešto što stavljaju slike i kad idu negdje jesti, nisam bila tamo i uvijek sam bila negdje predmet malo, ma ne posmijem, mislim posmijeh u onakom dobrom smislu, meni bi studenti rekli, joj profesorice, nemate Facebook, nemam, imate ovo, nemate, ja nemam pojma, oni meni kažu, niste tam unijeli ocjenu u taj neki sustav, ja kažem, djeco, pa položili ste, ali to treba unijeti, ma kakav sustav, ja hoću njima vidjeti oči. Ali onda kad sam ostala sama, kad sam došla u taj Osijek i kad se izjalovio taj posao, ja sam, znaš, da trebala studente, meni je trebao stan u kojem će, koji će sličiti na predavonicu. I nagovorili su me da otvorim i to je bio 4.2. sjećam 2018. godine kad su mi otvorili taj Facebook. Ja sam rekla hoću. Ja sam mislila to neki veliki proces, da to treba neki zahtjev, pa ću ja sam rekla hoću. Kad je to bilo isti čas, kaže odaberi fotografiju, kako sad fotografiju, napiši nešto. I sad kaže imaš toliko lajkova. Ja nisam znala ni šta je lajk, ni šta je objava. I u onom, jedna se to meni svidjela. Zbog toga što je isti čas i reakcija. Ali ja imam sreću da na toj mojoj stranici su dobri ljudi. I nema ničega lošega. Tako da me to raduje da dijelim i da ljudi pričaju o sebi. Mislim da ta stranica neka objava izgleda doista kao nekakav razgovor. Samo još kava treba i da se otvaraju i da bi možda to neko, da to nije moja stranica, ja bi se čak bavila tom stranicom da vidim koliko jedna moja ili dvije rečenice mogu biti poticaj nekome da prizna nekako svoju priču. Ali eto, zahvalna sam što nije bilo loših iskustava, jer ja ne mogu podnijeti nemir. I ne volim biti u sukobu ni sa kim, ne volim biti u sukobu sa svijetom, ne govorim protiv ljudi, u mojoj se kući lijepo govori o hrvatskoj književnosti. Da su mi iskustva na početku bila drukčija, ko zna što bi bilo. Da, to je i svrha umjetnosti zapravo, mijenjati ljude na dobro. Te, duhovni da. Preobrat. Da. Da, to i to je, to je ono što zapravo osjećamo nekako i na vašoj Facebook stranici, kao da kako i u vašim tekstovima. Da, eto, mene fascinira to što se vi javite svakom čovjeku, svakom ko vas komentira, vi se javite s nekim srčekom, glavom date mu potvrdu da ste to pročitali, da vam je to drago. Pa mislim da su ljude koji su iskomentirali i pročitali moji tekstovi, nisu tekstovi od 2-3 rečenice. Ja mislim da ja nisam ispoštovala žanr, to je meni isto jasno. Facebooka da tu tekstovi treba biti puno kraći. Ali mi se čini da pročitaju ljudi kada su tekstovi da, 2, 3, 4 kartice, pa ako su to pročitali i iskomentirali, onda su zaslužili, makar da im pokažem da to jesam pročitala. Mislim da su sve ove knjige u stvari s Facebooka, mislim, vrlo hvaljene, vrlo čitane. I svaka priča zaslužuje knjigu. Normalno. To smo baš komentirali. Da, jasno, da, jasno. Kao i vaši čitatelji. Da. Iako u njima ima već zabilježene situacije, one su opet opisane s drugog kuta i svježe. Poput toplog kruha koji tako volite, a nikad ga se ne bi odrekli, kao u onoj priči ne dam na kruh, zar ne? Da. Da, vrlo često čujemo to izbaci kruh. I ja to osjećam kao veliku nepravdu. Ne znam, to me toliko zaboli izbaci kruh. Ma daj mi reci što, neki sastav kruha, nemoj mi reći kruh. Jer ja i moj sestra, moj brat, mi smo žrtva rečenice i mora se djeci dati kruh. Moram otići u tu Njemačku, zaraditi djeci kruh. Zaraditi kuću i kruh. To su bile dvije ključne riječi. Mi malo govorimo, naša literatura nije o tome progovorila kako su izgledali životi tamo negdje krajem 60. i početkom 70. kada su se i žene odlučivale ostavljati djecu svojim svekrvama, svojim kumama, strinama i otići zaraditi za kruh. I kad mi neko kaže izbaci kruh, ja neću izbaciti kruh, jer je meni kruh, kao i što smo govorili kava, zamjenski termin za pričanje, tako mi je kruh nešto što je život. Ali u onom smislu kada je život vrijedan, ne uči dijete životu, a pritom ga uči da bude drsko, da bude samodostatno, da bude učiti životu, znači učiti život je ljepoti. Meni u mom vremenu, u mom odrastanju život je bila sveta riječ, kao što mi je kruh. Da,
Evo, vratimo se vašoj knjizi koju predstavljamo danas, Kombinirani prašak. Dragi slušatelji, s nama je Julijana Matanović. Koncipirana je u tri dijela, rekli smo Grlobolja ili povreda poslovnika, Glavobolja ili Blažević brdo i Križobolja ili obiteljski šlifer. Pa evo, približite nam malo, Julijana, kako ste odabrali priče za određene dijelove. Meni se čini da je to se bilo jako brižno, onako. Da, brižno je. Bilo je brižno, ali moglo je biti drugačije. Da. Ja sam, meni najvažnije je ova prvi bio dio, jer to je ipak nekak moj komentar na društvo i na zbilju oko nas. Tako da mi je ta povreda poslovnika bila najčvršća za to, jer ja sam tu povrijedila nekakve stavove ili nešto. Ovo drugi i treći dio je mogao se možda seliti, jer to su nekakve privatnije priče, a ova povreda poslovnika je ono što sam pričala na tragu. To se boje lika još da moram progovoriti, a onda tražim zaslan. Da, i 71 je priča. Je, toliko sam izbrojila. S uvodnom su 72. I sad sam htjela pitati ima li kakva simbolika broja možda. Nema, jer sad ja nisam brojala. Da, ja nisam vrela. Idemo dalje o brojkama, ajde, kad smo već krenuli. Zrinka, Julijana je napisala jednu zanimljivu rečenicu, evo, malo smo i nas dvije zastali. Da, kad ja budem imala 61, a Magdalena 18, presložit će se svijet. I je li se presložio? Magdalena, vaša kćer? Moja kćer imala 18 godina, baš u vrijeme potresa, i nismo ga čak rođendan 18 proslavili u našem stanu, nego stanu moga brata. I znate kako život to napravi, tako ja sam uvijek pazila na to, na te datume. Uvijek mi se u životu događalo da se preklapaju datum, i lijepo i ružno u istom danu. I dogodilo se za taj 15.4. dan prije toga dana, mene nazvao moj najbolji prijatelj koji je bio zaljubljenik u knjige, inače i Žepča, profesor Franjo Marić, skupljač knjiga, koji je bio podstanar u ovom Zagrebu sve te godine samo zbog toga da bi mogao nabavljati rijetke knjige. I onda je darovao najljepšu dječju biblioteku, darovao centru katoličkom u Žepču, Don Bosco. I on je mene nazvao i krije, Ranice, praviš li tortu za Magdicu sutra, 18. je rođena, ne? I ja kažem, pravim, nismo u svom stanu jer smo se plašili nakon potresa, visoko smo i tako. I on taj drugi dan ne zove na Magdin, meni že, mi kažem, di se javio, nije se javio, da bi naveče nazvao njegov brat, je kao da je Franjo preminuo. Tako da se uvijek u životu, znaš, ono, njezin 18 godina, a ja sam svoj život nakon njena rođenja provela u, to nije možda lijepo reći, ali iskreno je tako, u tom strahu. Ja samo zbrajala sam godine, još uvijek to činim. I kad ona bude imala toliko, ja ću imati toliko. Da dočekam. Ta samohranost kojom sam ja živjela s njom nakon smrti njezinog oca, ona imala 3 godine, je doista razumljiva samo onima koji imaju to iskustvo. A moja samohranost u Zagrebu je bila čista samohranost. Ja sam rekla da ću ja prvi glas dati svoj na glasačkom listiću nekom saborskom zastupniku koji će jedanput u tom saboru postaviti temu te samohranosti, jer žene koje su u čistoj samohranosti, pri tome ne mislim da iza tebe stoji ono cijela obitelj i to, nego mi se trošimo puno više do toga da moraš donijeti odluku, hoćeš dati lijek, da hoćeš cijepi, tako. I da me dočekati da krene samo u školu. E, ja sam rekla, Magda, ona je mislila, kad je krenula u školu, djeca pričaju koliko koja mama ima godina, onda je ona mislila da ona najbolja, jer su curice imale mame koje su imale 32, 3, ne? A ona je rekla, moja mama ima 50. Mislila, mi imamo najviše. Ona je mislila samo da mi je dočekala, znaš, da završi osnovno, pa samo da bude punoljetna. E sad je bilo, ja 61, ona 18, i onda tako imaš osjećaj da te curice i ta djeca s tim majkama, kad su odrasli sami, kao da neće oni odrasti. I to mi je bilo jako čudno. Ja sam mislila da oni trebaju biti svjesni, da oni trebaju što prije odrasti, imaju samo majku, more. Ne, nego oni hoće time što su oni djeca produžiti i da mama duže traje jer im treba. Tako da je to jedna vrlo osjetljiva tema o kojoj se, čini mi se, malo razgovara. O ovome se puno razgovara, o ovim drugim stvarima,
a o toj temi jako, jako malo. I ja se volim ne igrati s tim brojkama, nego mi se puno puta u životu dogodilo to preklapanje datuma. Tako da je to isto bilo vrijedno priče. Da. Može, evo, kada ovdje spominjete i te, pa i teške trenutke kao samohrana majka, vi često i ovdje u knjizi inače spominjete krunicu, zavjetna hodočašća, tradiciju i vjeru koju nekako povezuju prošlost, sadašnjost, vjerujem da nekako s tom nadom i pogledate i budućnost. I recite nam kako je to veze između vas i svetoga Ante. Kažete da vas je sveti Ante jako volio, kao sveti Ante će se pobrinuti za sve. Pa evo, koliko vam ta tradicija znači i to isticanje nekako i u knjižnom dijelu, s obzirom da danas evo i pišete zgražanje nad postignućima suvremene umjetnosti, nekako isto se javlja. Evo. Da, drago mi je da ste to sad istaknuli, ovo zadnje što ste rekli. To je tako tiho prošlo. Ja mislim čak da je taj tekst dosta hrabar, ne? Mm-hmm. Taj koji, gdje smo se divili na izložbi koja je bila u Tehničkom muzeju i dobro. Ma mislim, ja sam odrasla u takoj kući i odrasla sam negdje uz priče svoje bake i mi smo doista svaki put kad bismo nešto izgubili, mi smo se molili Svetom Anti, ne? I to je meni u djetinjstvu i uvijek mi nekako taj mir i to pomagalo. Ja sam bila dosta i nemirno dijete. Nekad pomislim kad je djed mene dao teti i rekao dotiraju suru, da je to bilo dobro za mene. Ja ne znam, ja sam voljela biti nekako mangup. I ta moja prva molitva Svetom Anti, ja sam to i opisala, mislim, u jednoj drugoj knjizi isto. To je bilo u trenutku kad sam ja pronašla izgubljenu tabakeru koju je izgubila prijateljica moje bake, dakle ispala iz tih narodnih nošnje bosanskih. To je bila jedna limena tabakera u kojoj ona držala gradačeški duhan. I meni se to kao curici jako svidjelo, nisam još išla ni u školu, ja sam došla na ljeto kod bake i bile su tako uz put, ono, kupine i trnovito bilje. I oni su mene tjerali da ja to da tražim svudje to, a to sam ja uzela i sakrila. I mi se svidjelo. Ja sam sebi poslije umislila si da sam ja u toj tabakeri iz te Bosne donijela sve te priče. Ali ja sam se zajedno s njih molila Svetom Anti da mi tu tabakericu pronađem. Ja sam toliko put u životu selila. Toliko sam mjesta promijenila. Moja živim sada na 20. ja mislim adresi. Eto, ta tabakera je jedna od rijetkih stvari koja se vrijeme ide sa mnom. A evo, kad govorite o selidbi, rekli ste negdje da se najbolje osjećate možda na sredini mosta između Županje i Orašja. Zašto? Svi oni koji imaju neke veze sa Bosnom znaju da postoji tamo, kad sretnu curu koja ide nedjelju na misu, da kažu hvala nisi, dobro kak si ti, a onda ide sljedeća rečenica, lijepa li je, čija li je. I ta rečenica čija li je, ta je rečenica mene progonila od mog djetinjstva. Rođeni ste u Bosni. Rođena sam u Bosni, odrasli da. U Đurđenovcu, Slavonija, pa Zagreb. Da. I s 3 godine su me preveli preko Save. I uvijek su mi govorili da će me vratiti. A među vremenom su roditelji moji bi još bili skupa. Ali oni su oni razveli i ja nisam se imala kamo će me vratiti. A moja teta kako me tako dobro odgajala, ali strogo, ona bi rekla negdje u 5., 6. mjesecu, znate ono, ako ne bude sve 5, to danas ne zvuči, ono, sve 5, pa šta? Nije, u moje vrijeme sve 5 nije baš bilo tako kao danas. I ono, kad kažu čija si, ime mame i ime tate, meni je to bilo najteže pitanje, ja vam još uvijek mucam na to, samo to nemoj pitat. Jer ja nisam znala da li da kažem tetu i tetka, ali da kažem mamu i tatu, odakle si, ne znam odakle sam nekad. I meni u osobnoj karti još uvijek stoji krivo, piše mi da sam rođena u Turiću, to je to katoličko selo pokraj Gradašca, između Pelagićeva i Gradašca, ali nisam, ja sam rođena u Gradašcu, piše krivo, pisalo mi je krivo ime, uvijek problema, to bi danas teoretičar identiteta rekla. Ja nisam se bavila previše teorijom identiteta, ali na vlastitoj koži sam osjetila što to znači zamucat kad ti kaže čija si. I kad ti ne znaš točno odgovoriti čija si, dakle, ti možeš to prenijeti i na interpretaciju književnog teksta. Ja sam uvijek govorila o slabostima stručnog čitanja književnog teksta. Jer mene to pitanje, primjerice, evo, čiji je Andrić pisac, spomenuli ste hodočašće, mislim da sam referirala na onu priču u kojem spominjem Olovo i njegovu priču. I mene to ne zanima, jer meni
te rečenice je dosta u mom vlastitom životu čiji si. Pa neki on meni dobar pisac, nemojte me maltretirati čiji on pisac. Znači ja priznajem da neke traume vlastitog života ti možeš prenijeti i na interpretaciju. Mm-hmm. Najbolje se osjećam tamo, tamo me više niko ne pita. E sad, ali će sad još biti, sad će biti još gore, sad je čvršće. Sad je taj granica. Sad je čvršće, sad će biti da teže. Ali dobro se snalazi uvijek vaša Magdalena, koliko imala 4 godine kada rekla, to se negdje zapisali, najbolje hrvatska Bosanka, to je to. Da, bosanska Hrvatska. Bosanska Hrvatska. Bili smo u Kraljevoj Sutjesci, ne, onda su njoj fratri u Kraljevoj Sutjesci rekli kad tebe pitaju u Zagrebu, što si ti, ti reci lijepo bosanska Hrvatica. I onda sam ja došao po nju u vrtić, ona je bila 4 godine, dobro ste rekli. I onda meni jedna mama koja je inače jako prisutna u javnosti rekla, znate, molim vas recite Magdalenu, upozorite da to ne govori jer ne bi trebalo. Ona sam rekla, ako je kraljica Katarina Kotromanić mogla tamo šetati po Kraljevoj Sutjesci, može i Magdalena. Tako. No, da, da. Spomenuli ste Đurđenovac, čuli smo da ste tamo bili na nekoj mladoj misiji. Možete nam nešto reći? To će biti zanimljivo. Da, pater Fridl je tamo imao mladu misu i ja mislim da to je mogao biti, ne znam, nisam ga točno, početak 70. godine. Pamti ga po tome, a on inače u Đurđenovcu je, u toj jednoj ulici prema groblju, prema Sušinama, jer Đurđenovac je nekad bio Sušina Đurđenovac. I, ali on je vezan više s Beljevinom. Beljevina je selo do Đurđenovca, dakle koja je nastala krčenjem šume i dolaskom Zagoraca okolice Zlatara početkom 20. stoljeća. Moj tetak, taj kod kojeg sam odrastala, moj tetak je rođen 20. godine i prvo dijete koje je rođeno u tom selu koje su naselili Zagorci, mislim da je pater Fridl vezan i uz to selo. I onda je on bio, doveo misionare u Đurđenovac i ja se sjećam te uzbune. To je bilo 7 dana su oni imali mise. Mi smo curice, djevojčice punili crkvu našeg Svetog Josipa u Đurđenovcu i gledali misionare. Stigli su misionari. Ja onda se rečenica prenosila preko ulica. A imali smo strogog patera. Jako sam ga voljela, ali bio jako strog. Pater Celestin, koji je to još čula sam danas da je u Varaždinu. I ja sam njega opisala u svojoj knjizi Bilješka o piscu. Spomenula sam ga baš imenom. Mm-hmm. I onda mi se javila jedna čitateljica da je on sad u njezinoj župi, sad neću se govoriti, da bi se nakon 1-2 godine javio i sam pater Celestin i rekao, i si mene spomenula negdje u knjizi, ja kažem jesam, on kaže, imao sam na ispovjedi jednu gospođu i onda sam nešto bio, rekao sam što mislim i to sve, onda ona rekla, ima Julijana Matanović pravo kada je napisala da ste strogi. Tako, to su moje iskustva sa crkom. Da, i onda se morate pravdati zapravo. Zapravo su vas nagovarali da studirate pravo, zar ne? Da, ja i danas mislim da bih bila dobar pravnik. Ali ipak ste s 10 godina odlučili. Da, i to, ja sam njega zvala Čača, Čači u inac. Sve je voljelo to. Da, sve. Prvo, znaš, teta je govorila da bi trebala biti doktorica. Ti u malom mjestu, ako studiraš medicinu, ti si čovjek koji je vrijedan priče i to se dokazuje uspješno s time što si završio za liječnika. I ja jesam imala one na Kirvaju, mi kupovali one male bebe, plastične nekakve i one sjećaju se stariji Podravkinih onih pekmeza u onim plastičnim posudicama koje su ličene na male kadice, ona bi ja to tako sigrala doktorice. I tata je meni, to kako ostanu nekakve slike, ne, poslao za taj 10. rođendan, mi je poslao paket iz Gračanice, on je bio u Gračanici, on je pod Ozrenom tada. I onaj, kako je radio u prodavnici Borovo, izvrnuo je naopako papir, pa se vidjelo ono Borovo plavim slovima napisano i poslao mi knjige, bilo uglavnom su to bilo Svjetlo Sarajevo i jedna je bila Bix Beograd, to na ćirilici Faulknerova legenda. Ja tu knjigu imam i otac je meni napisao posvetu, meni za 10. rođendan, ako budeš morala pročitati više od 2 puta, kao znaš, nemoj se kao ono žalostiti, i ja sam morao. I ja sam morao, znači ti si malo tupavija, jak sam ja morao 2 puta moći. I to je mene tako povrijedilo. Ne? Ja sam sebi umislila da sam ja onda rođena za pisa, upisala se odmah u literarne sekcije, mi smo imali zidne novine. I u prvom razredu gimnazije, za dan armije, to mlađi ne znaju, znači 22.12. bilo je domaća zadaća nešto i ona napisati. Zadaću, kako sam bila đak putnik,
Mi smo ih dolazili ranije u školu i mene pitao je Stin Matanović kad nešto napisala da prepišu za domaću zadaću, ja? A ja zaboravila. I sad je veliki odmor i ja brzo napišem pjesmicu. I ja vam dobijem prvu nagradu garnizona jednom našicama i ponos ono, svoje učiteljice, ali ne i svoje kuće baš. I ja tako krene moja literarna nekakva uspješnost. Bravo, evo kad spominjete učiteljice, u jednoj priči spominjete učiteljicu Dušanku i kažete kako je važno tko nas je oblikovao, zbog čega i tko nam je uzor. Pa reci nam nešto o vašim oblikovateljima i vašim uzorima. Kome ste posebno zahvalni? Zahvalna. Dobili ste nedavno nagradu i za životno djelo. Nisam spomenuli koliko nagrada ste dobili, najvažnije knjižne nagrade, pa nekako uvijek ta pitanja onda dođu. A za životno djelo, to me, znaš, za životno djelo, to me baš kad me nazvao Martin Grgurovac. Odete zahvali, znate. Kad me nazvao Martin, pa rekao Grgurovac iz Vinkovac, je rekao da sam dobila, sam mislila da nešto je pogriješio. Pogotovo mi žene, mi sebe ne doživljavamo kako nagrada za knjiženo djelo, jer ipak, jer ipak misliš da je to nekako stavljanje, ipak neke blage točke. Možemo mi reći da još mi puno očekujemo u tim zahvalnim govorima, ali nije to baš tako. A to se dogodilo baš u vrijeme kad sam ja išla nekako veliku kontrolu u Vinogradsku bolnicu i sad je prvo što sam pomislila, pa možda oni su dobili pravi neki nalaz i da nešto znaju. Puno sam ja u životu bila u tim žirijima i znam kako te nagrade za životno djelo ima. Ima malo to i godina, a malo da kak se čovjek osjeća da ipak ne zakasnemo. Ali onda sam ono, mislim, kako ja tako, kako ja mogu dobiti za životno djelo? Onda se sjetim da je Pavličić, moj suprug, dobio nagradu istu tu za životno djelo kad imao 50 godina. Ja sam tad bila u Vinkovcima na nekom simpoziju i te žene njegove generacije su se tako čudile kako Pavličić je dobio, ima 50 godina samo, a ja 13 godina tada mlađa. I ja mislim, op, šta, 50 godina, pa kako, pa red je da dobije za životno djelo. A sad ja 63 i nije više još red za životno djelo. I onda kažeš ovo što ste me pitali, zahvalno. Ma ja sam odrasla tako da sam morala biti zahvalna. Ja sam se naučila biti zahvalna, jer da nisam bila zahvalna, ne bi me bilo. Ja sam morala svojom zahvalnošću teti, tetku, susjedima, susjede pozdraviti njihovom jeziku, kao što sam naučila ono što je identitet, tako sam naučila što je multikulturalnost. Ne? U tim našim malim mjestima, mi kad odeš od kuće do dućana, ono, pozdravljaš na njemačkom, na mađarskom. I to je, i sjedila sam sve i svima sam bila zahvalna. Teta mi iz Italije pošalje veliku šarenu loptu, ja moram biti zahvalna. Jer niko nije morao. Vi kad niste u roditeljskom domu, niko ne mora. Sve što dobijete je njihov višak. Dobra volja. Dobra volja, ne mora. I meni kažu, teta je bila je stroga, ali ja sam imala svako jutro kruh i putar i čaj s limunom. Druga djeca nisu, moje sestre i brat nisu. Tako da moram biti zahvalna. I mi živimo u svijetu u kojem zahvalnost više ne igra nikako ništa. I to je meni strašno. Znate, mislim, zahvalan sam profesor Žmegaču koji mi je rekao, Julijana, rukopis knjige Tko se boji lika još je odličan, nek to ide u tisak, jer sam ja u tom vrijeme bila u nekoj krizi, htjela sam otići s fakulteta i tako. Naravno sam mu zahvalna. Zahvala sam svakom ko mi izgovorio neku rečenicu. Nisam nikad prigovarala onima koji mi nisu baš ono puhali vjetar u pravom smjeru. Ne mislim da meni neko treba biti zahvalan, ali oni koji su nas oblikovali, oni moraju biti spomenuti u našim govorima, u našim tekstovima, moraju biti prisutni u našim životima, moramo ih se sjećati. Ja nije prošlo toliko puno godina od moje prve knjige i prvih intervjua koje sam dala za knjigu Zašto sam lagala, ali sad kad ih te intervjue vidim, onda mene svi pitaju ko vas je oblikovao. Onda ja spominjem pisce koji su bili ispred mene. Mene niko tada nije pitao čitate li svoju generaciju. A danas, kad me pitaju, niko me više ne pita cijenite li nekoga iz svoje generacije, sad starije, ima li nekoga na književnoj sceni koji je stariji od vas, nego odma koje mlade pisce čitate. Ja moram, da bi bila na toj književnoj sceni, da bi se računalo na mene, ja moram kao iz stopa ispaliti pet pisaca mladih, jako mladih, da se vidi da ja pratim književnost.
jedna literatura, ma jedno društvo bit će uređeno i bit će dobro samo ako budu supostojali različite generacije, ako se budemo uvažavali. A toga, čini mi se, ima sve manje. Da, i ovdje lijepo istaknut citat, nekako nam je zapeo, ovaj svijet će uskoro zaključiti da su potrebni oni koji se bave ljepotom i dobrotom. Jer ako se to ne dogodi, vi nastavljate propašće, ono, lazite od civilizacije. Ja mislim, doista to je grubo, ali da mi uživo gledamo nestanak vlastite civilizacije. Da je to naša, idemo ironično biti, da je to neka naša privilegirana generacija i tu niko ništa ne čini. Ne? Ono što sam početku rekla, suspendirano je pravo na zdravi razum, ti unaprijed znaš što će ko reći, kako ćeš ocijeniti, naši maturanti, ne znam, polažu na maturi razumijevanje teksta, a naši tekstovi danas novinski izgledaju tako da se izdvoji jedna sintagma iz konteksta i ti se više ne možeš ničim obraniti. Da, to me posjećuje na ovo isto nekako na ta postignuća suvremena umjetnosti, ono što smo prije spomenuli. Evo, nekako to lijepo se toliko ne vrednuje više zapravo. Ono, nema traži više. Traži se neki šok i... Da, ali više nemaš čime ni šokirati. Ja ne znam što se može sad napraviti da se šokira. Da. Meni u literatura treba zbog te ljepote, zbog tog upisivanja, mene ništa više u literaturi, što nas može, nakon svih pravaca, što nas više može šokirati. Niti iznenaditi. A ne želim se ponovo, ja imam svoje teme, ja se ne želim ni dodvoravati nekakvim modama, tematskim modama, više nije stvar, kad sam ja odrastala, onda je bila moda u izraženom sustavu, kako ćeš ti koncipirati pjesmu, kako će to izgledati, poigrat se sa metatekstualnošću, a sad su propisane teme koje se nose. 10% ovoga, 15% ovoga, 15 grama ovoga. Ja imam svoje teme i ja mislim da je zbog toga ta dobra komunikacija s onim meni vjernim čitateljima koji mene napuštaju. Mm-hmm. Jer ja nemam nikad figu u džepu i doista pišem onome što poznajem i ono što sam zaslužila ili stvarnim životom ili svojom emocijom. Da. Baš bismo voljeli nastaviti dalje. Da, ovo bismo mogli još sat vremena. Dvije emisije. Da, tri čina, četiri. Ali evo, moramo negdje zaokružiti, kao što umjetnik treba neke staviti točku ili tako da. Na kraju. Da. Malo još ovih ženskih na kraju pitanja. Mladolikost vaša, to je onako oduševljava ta toplina. A izgledom onako baš mi je zanimljivo kako u tekstu, pa to mi je ovako ženski, sad smo odmah interpretirali. Odakle ta mladolikost, u jednom tekstu se nude kao četiri, ne znam koliko, tri odgovora, čini mi se, vaše tete, pa da se malo poigramo s tim i vi odabirete drugi, te suze spominjete zapravo. Da. Ja sam puno plakala, ja sam doista djetinjstvo isplakala svoje. Kako je teta bila ta odgajateljica po nekim austro-ugarskim priručnicima, ja bi se išla sa školskog autobusa, imala sam 15 minuta do kuće i ja bih mislila što sam napravila loše. I što je se dogodilo? Da li sam sve stvari složila knjige kako treba, jesam li plahtu zategnula kako treba? Znaš, da li će ona naći nešto što bi mogla prigovoriti? Moja majka je puno plakala, a kako je ta odnos majke moje i tete bio jako složen, onda bi ona rekla ista si mater. Ali one su meni rekli da osoba koja puno plače, kao, znaš, ono, lice je cijelo vrijeme vlažno. I ona ne dopusti onda poslije borava. Znači da se sad to negdje isplatilo. Ne znam, nemam nikako. Ja sam naslijedila ipak, čini mi se, genetiku svoje majke. Moja mama je umrla sa 82 godine, imala je lice gotovo djevojčice. Tako da tu nemam nikakvi, ja volim život, mislim, volim život u svim njegovim i dobrim i lošim i tuge i to, volim jednostavno život, ne volim broj godina koji imam i ne mogu to povezati, to je sebe s godinama koje jesu, kažu godine su samo broj, ma nije, mislim, nije, ja se uhvatim nekad na večer da se uspavljujem upravo s ovim što smo govorili s tim brojkama, znaš, ja ću još da mi je, evo prije, evo sad, prije 6 godina sam ošla u Osijek, za 6 godina ja ću biti 70, u malo mi je, ja bi još, ti 6 godina je tako brzo prošlo, ja bi još živjela, bila bi svjedok sazrijevanja Magde, prije sam mislila samo odrastanja, sad bi bila svjedok i sazrijevanja, a onda kad vidim svijet u kojem i ostavljam, bude mi još više nekako strah, ne znam,
ne znam, volim taj život, možda je ta otvorenost, možda je malo genetika, nemam nikakvi ovi ženski pravi savjeta. Bosanska duša. jer sam vrlo nemarna prema sebi. Ne vjerujem u sve ova pomagala. Mm-hmm. Tako. To je književnost nekako tako. Znači, recite, čitajte, radujte se, gledajte dobro o ljudima možda. Da, ima puno dobrote, samo mislim da ovi koji ne žele da ima puno dobrote, da su glasni. Da je jedini da je problem samo u tome. Ali evo, zato je ovdje Radio Marija, pa i pojačajte radio. Pojačajte radio i svakako čitajte knjige Julijane Matanović. Julijana, vi ste donijeli za naše slušatelje više knjiga u izdanju umjetničke organizacije koju ste pokrenuli zajedno sa svojim suprugom, akademikom Pavlom Pavličićem, Lađa od vode. Pa evo, dragi slušatelji, možete nazvati sada našu režiju na 01-232-77-77. Tako je, nazovite nas. Hvala vam. Hvala vama na pozivu. I za kraj glazbeni, naravno, dio po vašem odabiru. Može Što te nema u izvedbi Jadranke Stojaković. Može. Hvala vam, Julijana. Hvala vam. Hvala. Zrinka, hvala i vama. Evo, radujemo se i gostu ili gošću u veljači, vidjet ćemo. Naravno. Uvijek Božja providnost, na nju se oslanjamo. Uvijek. Tako je. Dragi slušatelji, ostanite s nama uz lijepu glazbu, onda idemo prema jezičnom savjetu. Što te ne Što te nema Kad na mlado poljsko cvijeće Biser niže ponoć nijema Kroz grudi mi pjesma liječe Što te nema, što te nema A, što te nema Kad mi sanak pokoj dade I duša se miru sprema I srca se glasa krade Što te nema, što te nema Što te nema Procvjetala svaka staza Ko što bješe divnih dana Po ružama i sad prska Bistra voda šadrvana Drvana. Po ružama i sad prska bistra voda šadrvana a šadrvana Poštovani slušatelji, bio je ovo još jedan kulturni uskličnik. Hvala na pozornosti. Pozdravlja vas urednici voditeljica emisije Ivka Malkuć-Bastošić. A odjavljujemo se tradicionalno uz jezični savjet doktorice znanosti Marije Znike. Do slušanja. Kutak za jezični trenutak. Jezični savjet donosi doktorica znanosti Marija Znika. Opskrba lijekova. Naslov u novinama upozorava na probleme koje imaju bolnice pri pribavljanju lijekova. To je rečeno ovako. Opskrba lijekova ne zadovoljava. U tom se naslovu krije sintaktička pogreška. Pogrešno je izabrana dopuna glagolu opskrbiti. Umjesto pravilnoga opskrbiti koga čime, što bi preoblikovano glasilo opskrba koga čime, na primjer bolnica lijekovima, stoji pogrešno opskrba lijekova, jer ne opskrbljuju se lijekovima lijekovi,
nego se bolnice opskrbljuju lijekovima. Odmorite se sada od jezičnih savjeta, ali ostanite uz Radio Mariju. Pozdrav do novog kulturnog uskličnika. Kulturni uskličnik.